Te quiso así. Ay, por mi toma. Negdje smo ispod 5000. Je li možno? 5900. 4900. Evo sportaša, puši na skoro 5000. Oj! Sad smo na 500 i moram se malo prezalogajit kako ova. Evo lijepo ide. Rana. Ovi. Ovi su Austrijanci nas stigli. Miro. Možda. A ovdje sam isto ostao bez daha zaista. Evo stigli su nas Austrijanci. A i oni su crkli. Krivi. Evo crklo. Aj Dragan, jel' de? 500! A nije iscrku, jel? Pica je pala. Pica je pala, dosta, jel' de? Uvijek to gore, neđe, još. Gdje se stoja. Pijet i 200. Ali zajedno. Ne ja znam. Bogi nam je dosta zaostao. Ovdje čekamo. Ovdje iznosi Nijemci. Ovdje nema zraka. Najveći to problem. Evo nas negdje na 5200. 5300, ne znamo točno. Sve se je zatvorilo. Nevrijeme, strava. Ne smijemo dalje. Idemo mi to. Pije i nogane. Idemo uz ove stijene, jer znamo da lagano otklizamo, gdje dođemo do boljeg dijela. Nažalost, planina je takva, moramo smo odustati nekih 5200-300, jer 7 satića nam je trebao, imali smo vremena, ali... Nema šale sa planinom.
Evo, našli smo i Božinu kacigu koja mu je ispala od ozgo, ali se ništa. Evo nas, u doma skoro, evo dom se vidi, super, miru nam je putala visinska. Dobre, svaka čast. O, ajde, pote, idu. To baš nije trebalo. Ovdje je toplo grije, ali nema. Tušim ga ovdje, ali ima dole. Evo, došli smo na ribu, centar Polura. Samo sam ništa ne razumijem ovo šta piše, šta, ali ovdje još piše. Idemo, ovdje ćemo na ribu.